kreće se od tu ispred HNK, preko Frankopanske pa se prelazi na Ilicu i onda se ide do Ribnjaka. Poruka ove godine je da se ne bojimo nikakvih političara, nikakvih njihovih prijetnji i da nas oni ne plaše, jer smo sve te prijetnje već čuli, preživjeli smo referendum, preživjet ćemo i njih. Vidimo da ono, su to nekakve tendencije, nažalost, u društvu opet ono, ka zatiranju sloboda i slično, i mislim da je uvijek bitno da će više ljudi izađe, da pošaljamo poruku ljudima da nećemo samo tako dati na prava i da svi imamo svoja prava koja treba poštovati. Pa ja sam bila na Prideu zapravo prije 14 godina sa sličnim transparentom, samo je su bile razlika, bilo je 20 godina. No, međutim, ja uvijek dajem podršku prvenstveno mladima. Za mene je čovjek iznad svega. Ja sam ovdje sa queer inicijativom AUT sa Filozofskog fakulteta u Zagrebu kako bismo pokazali da je akademska zajednica itekako bogata queer osobama kojima treba reprezentacija, kojima je svakodnevni život borba za njihova prava i slobode, i ovdje smo kako bismo pokazali da nas ima, da smo glasni i da nigdje ne idemo. Zajedno i solidarno lesbike, gejevi, nebinarni, trans i biseksualni ljudi, interspolne osobe i cijela queer zajednica ustajemo protiv napada na našu slobodu, naša prava, naše živote, naše obitelji i naša tijela. Znamo da krajnja desnica postaje dominatrix pasivnih Europljana u zadnje vrijeme. A ova vrsta pasivnosti je najopasnija. Sada da vam kažem, ako želite biti dominirani, vjerujte mi da fašisti nisu najbolji izbor. Mila tamo, svima sravna, mila si nam ti jedina. Dana 15. srpnja 2014. godine Hrvatski sabor donio je zakon o životnom partnerstvu. Zaštitu svog obiteljskog života. Prisjetite li vi Ivana Bouček na sklapanje životnog partnerstva sa ovdje prisutnom Mirjanom Leško-Benčić? Da, pristajem naravno. Svečano objavljujem da je životno partnerstvo između Mirjane Leško-Benčić i Ivane Bouček sklopljeno. Sa srećom svima koji se vole. Pozdrav od ekipe televizije Student. U današnju emisiju uveli smo vas najnovijim izdanjem Zagreb Pride-a, a slijedi nam posebna emisija koju smo nazvali Na margini. Grafiteri u neizgrađenoj bolnici u Blatu, skejteri u Španskom, alternativci iz Močvare, bubnjari, aktivisti. Kroz njihove priče vodit će vas Mija i Adrian, a vi procijenite jesu li dovoljno alternativni za ovu emisiju. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Na margini. Na margini čega, Mija? Na margini kulture, društva, svakodnevnice, mainstreama. Aha, ajmo onda pogledati kako je to crtati po margini zakona. Snijamo sve, jel? Dobro, okay, da, okay. Moje ime je Marin i ovo je moje hobi. Kat.
kao klinci smo brijali na hip-hop, tako da su grafiti bili zapravo neizbježni. Prvi potezi na zidu su se povukli tamo još u osnovnoj školi, ali je to sve rezultiralo sa pošarenim zidom na kraju. Cijela ta priča s grafitima je bila zaboravljena tokom srednje škole i faksa i pred kraj faksa smo se onda prisjetili tih dobrih starih dana i vratili se na zidove i eto kako stvari stoje, tako će biti sve do kraja. Pa počelo s grafitima još u srednjoj školi, znači to je bila negdje 2010. 2011. godina i onda sam studirao u inozemstvu, u Danskoj sam bio i tamo sam upoznao neke ljude koji su mi govorili da se možda malo prebacim na neke više komercijalne smjerove i onda je, da, počeo sam se time baviti. Imao sam dugu pauzu od crtanja zidova, grafita i onda kako sam se vratio u Hrvatsku živjeti u Zagrebu, onda sam opet odlučio doći crtati malo po zidovima, da razbijem tu monotoniju. U sveučilišnu bolnicu smo prvi put došli 2018. godine i od tada dolazimo skoro svaki vikend. Svaki od nas, evo ovdje broje otprilike 50-ak do stotinjak radova. Mi smo OBG, Oldie but Goldie, ja kao najmlađi član crewa. Pa ovdje zapravo mi ne smetamo nikome i niko ne smeta nam, a imamo neograničenu količinu zidova. Mjesto zapravo prihvaća veći broj različitih subkultura. Tako ovdje dolaze vozači dronova, vozači na daljinski, ovdje ima jedan lijepi mali poligon dole, alpinisti, slekeri, airsoft ekipa, mi-writeri i zapravo se jako dobro koordiniramo međusobno oko prostora, oko zidova. Niko nikom ne smeta jer zapravo stvarno ima mjesta i kapaciteta za sve. Meni taj element druženja, možda čak i najbitnija stvar cijele priče. Mislim da sam jednom samo došao tu sam crtat, ali više uživam tako u tom društvenom aspektu tog iskustva. Da, jako volim i cijenim sve trenutke ovdje i sve, recimo, mirise, prašinu, zvukove, prirodu. Jedine možda nekad nesigurno, u smislu ima tih rupa i dosta stakla i tako, znam biti neprevidljivo. Ali do sad nisam nikad čuo da se nekom nešto desilo, da neko pao, da sam razbio nešto. U zadnje vrijeme nam dolazi dosta gostiju izvana, iz Londona, Njemačke, Španjolske, trenutno s nama dolazi crta cura iz Venezuela. Svi su oni iznenađeni s ovim što ih zateknu ovdje, jer ovako mjesto, a i ovo što sam ja vidio vani do sada, ne postoji nigdje. Jer općenito u kontekstu grafita i mjesta na kojima su grafiti dozvoljeni vani, to su lokacije u kojima je zapravo pristup takav da crtaš idući dan ili dva sata nakon tebe dolazi neko drugi crta preko tebe, ti imaš svoju fotku, idemo dalje. Ovdje radovi stoje već 15-20 godina i polako smo došli do toga da smo popunili sve i da ćemo ući u drugi krug, tako da će fasovat ovi koji su malo slabi i bili u stilu i izražavanju, ali Bože dragi, to je ipak nekakva prirodna progresija. Ima puno vrsta grafita, neki to rade čisto iz vandalizma, iz adrenalina, to mi možda nije toliko cool. Možda je u mlađim danima bilo, ali sad mi to nije baš nešto napito. Više volim vidjeti neko kad se neko baš potrudi, kad uloži par sati rada, neka lijepa paleta boja, promišljenost. A mislim, kad pogledaš okolo, po ovoj bolnici baš možeš vidjeti gdje se neko potrudio, gdje se nije potrudio, čak i ako nisi u tom svijetu grafita, čak i ako nemaš pojma ništa o tome, možeš vidjeti razinu truda koju neko uloži u rad. Grafiti su jedan od osnovnih elemenata hip-hopa, tako da grafiti će uvijek biti vezani i jesu vezani za hip-hop.
neizbježni su u tom smislu. Ali da, ne dolazimo ovdje svi u širokim hlačama i u vensicama na nogama, kao što vidite. Već se oblačimo funkcionalno jer znamo da ćemo uništiti svaki komad robe koji stavimo na sebe. Zagreb je ono, jedan od rijetkih gradova u Europi koji nema legalnih zidova za crtanje. Recimo Ljubljana koja je onak dva put manja od Zagreba, mislim da ima jedno 17 ili čak i više ono legalnih zidova koji su svi spisani na njihovoj službenoj web stranici od grada Ljubljane, dok Zagreb nema niti jedno mjesto gdje mi tehnički ovdje ne bismo smjeli crtati jer nije baš dozvoljeno, ali s obzirom da tu niko ne mari za tim, možemo doći ovdje crtati. Mi smo poprilično svi dosta vezani emotivno za ovo mjesto. Jednog dana kada se on ili sruši ili krene u obnovu, to će biti velik udarac po nas i po cijelu scenu. Ali smo isto tako svjesni da ovako jedno mjesto treba Zagrebu, treba Hrvatskoj i bez obzira na to što mi ovdje imamo raj na zemlji za nas, grafitere, writere, muraliste i sve ostale hobiste, ipak mislim da bi svi bili zadovoljni da se ovdje izgradi bolnica kako originalno je zamišljeno, te da zapravo pacijenti mogu opuštenije proći kroz sve što njihove bolesti nose, jer kao što vidite, ipak smo okruženi sa prirodom, sa drvećim i zelenilom, a nismo u žeži grada, u nervozi, u Znaš, Mija, ja već dugo nisam vidio skejtere. Nija, pitam se gdje su nestali. Ja ne znam, ali Josip i Rafael su ih pronašli te su istražili kako se skate kultura promijenila tijekom godina. Street skate vezan je za skejtanje na ulici i na javnim urbanim površinama. A prije 22 godine tako je počeo Ivica. Počeo sam sa nekih 11 godina. Mislim da mi je otac dobio kao firmi za Božicu, dobili neke stare skejtove, neke one jednostavne, spuze turbo limača. A ništa, ekipa je dobila više njih i onda smo svi krenuli malo tako negdje oko zime 2002. prilike, tako nešto. Skejteri su do prije nekoliko godina bili dio urbane subkulture. Danas ih je sve manje na javnim površinama, a u skate parkovima poput ovog u Španskog više je djece nego iskusni skejter. Prekaljeni skejter Ivica uglavnom se zabavlja edukacijom onih mlađih. A što se tiče mlađih skejtera, uvijek ih guramo i nastojimo im reći da je najvažnije vozi, da se ne bave glupostima, perifernim stvarima, ne znam, koju dasku voziš ili kotače, da samo pičeš ono što imaš, to dođe samo od sebe, ja vam reći. I što god treba, ne namećemo i ništa, nego baš damo im do znanja da nam se mogu obratiti, barem meni, i da što god treba da ćemo im pomoći, vrlo rado. U interesu nam je da nas ima što više. Novo otvoreni betonski park u Španskom zanimljiv je skejterima u kvartu. Roko redovito dolazi, a ne brinu ga previše ni ozbog. Pa evo sad kako smo doli skate park, dosta svaki dan. I prije smo nastali sve često. Što češće. A ozljede, onak, evo sad baš imam zlob sje... Ima ih dosta, ako ne paziš, tipa ja se sad... Prije skejtanja svakog se znam istegnut i uvijek zlobove, znači na nogama istegnem ih onak. I sad, prije tjedan dana nisam to napravio i izvonio sam zglob. I sad je već tjedan i pol dana nenadski zapisam u ovom tu malom kruzeru. Pripadnost skate kulturi na neki način određuje i način života. Bar tako kažu naši sugovornici. To je meni onak najdraža stvar na svijetu, tako da i od glazbe sve što bi skate video, recimo vidio, čak me povukla na gitaru i na pjevanje. Street, odnosno način na koji se odjevan, do nekle ide na tom džiru i uvijek me privlačio na takav način, skate patike i tako nešto slično. I ta subkultura, uvijek nastavim pratiti neke konteste, ići na te evente ili što god je slično vezano za skate. Mislim da mi je skejtanje jako utjecalo na život, jer da nisam krenuo skejtat, vjerojatno ne bi se počeo baviti fotografijom, ne bi pisao primijenjenu. Nakon toga vjerojatno onda ne bi otišao na dizajn na kojem sam sad... Jer kroz skejtanje sam... Sve što sam radio sam nekako kroz skejtanje nastojao... To je skejtanje mi neko otvorilo vrata za te neke stvari koje danas radim, ajmo reći. Ali to više nije kao što je bilo. Teško da se danas može govoriti o živoj, skejterskoj subkulturi.
Pa skate scena se je promijenila, ali mislim da se to dešava sa svime. Jednostavno, to je neizbježno. Prije smo imali smo doslovno grupice po svim spotima, tipa MSU, pa na Mimari, pa na Džavim. Doslovno smo imali krugove skatera, a sad jednostavno smo svi raštrkani. Vidim, ima par klinaca koji sad snimaju video i vidim da guraju i da je onak i... Ali nije toliko učestvalo ko prije, kad bih rekao ono. Ali mislim da je to jednostavno tak s vremenom se desi. Jednostavno drugačije se brije, ne znam. Ti tu stojiš dok mi vozimo McLaren, sku. Dok male generacije danas odrastaju u trap glazbu, za mainstream medije ona i dalje na margini. A, baš zato je kao takva pronašla mjesto u našoj emisiji. Kukus, High Five, Grše, Mijač. Hrvatske trap izvođače danas je teško i nabrojati. Trap je podvrsta hip-hopa, a nastao je još 90-ih godina u SAD-u. Unatoč sve većoj popularnosti na domaćoj glazbenoj sceni i više milijunskim pregledima na platformama, i dalje nije velika tema u hrvatskim medijima. O ovom glazbenom fenomenu razgovaramo s glazbenom kritičarkom i glavnom urednicom portala Glazba.hr, Majom Trstenjak. Hvala vam prvo na razgovor, hvala vam što ste prihvatili. Trap je sad već možemo reći nova subkultura, što su zapravo ključne karakteristike trapa. Jako je zanimljivo što si to karakterizirala kao subkulturu, jer zapravo smo u zadnjih nekoliko godina govorimo da subkulture više ne postoje. Tako da, evo, ne znam da li je to zapravo subkultura, jer to bi trebalo možda istražiti nekim baš posebnim društvenim istraživanjem. Ali da, koje su karakteristike? Pa ja mislim da ih nema. Da je jednostavno to glazba koju sluša jedna nova generacija, koja sad ima u rasponu od nekih 15 do 25 godina. A karakteristike nema sama glazba, zato što ono što mi smatramo trepom je zapravo jako široko. I kako je taj žanr zapravo prisutan kod nas već zadnjih možda 10-15 godina, jako se jasno čuje nekakva evolucija u tom zvuku. I ono što nazivamo trep danas, taj zvuk, je jako drugačiji od onog što smo imali na začetku sa Kukusom, High Five-om i sličnim izvođačima. Koliko je zapravo trap glazba utjecala na mlade generacije? Što misle, koliko ih je formirala? Pa sigurno ih je formirala zato što im je dala mogućnost nekog okupljanja, mogućnost osjećanja neke pripadnosti. Ja mislim da su im ti koncerti koji se trenutno održavaju diljem Hrvatske i regije jako važni, zato što već to primjećujem koliko je to zapravo bitno doći tamo, biti viđen. Jednostavno izlazak kao i svaki drugi, kao i što i svaka generacija ima. Kako se zapravo trap kultura, odnosno kako se trap za razliku je tipa roka kao neke velike subkulture, kao neki val koji je došao? Pa i možda po načinu odjevanja, po stilu odjevanja, po vrsti glazbe, po stilu glazbe, po tematici koju ta glazba nosi, po činjenici da više nemamo bendove, nego imamo formaciju DJ, izvođač. Možda nema tog velikog isticanja kao što su rockeri nekada isticali, a mi smo rockeri, nosili su crno, imali su nekakve posebne kožne narukvice. Kako se trap percipira u javnosti? Kako se fanovi trapa percipiraju u javnosti? Ja mislim da se fanovi trapa uopće ne percipiraju u javnosti. Upravo zato što nisu izraženi kao neka subkultura posebna. Jednostavno, to je jedna nova generacija ljudi, srednjoškolci, eventualno studenti već danas, i nema nekakve percepcije te publike posebne. A što se same glazbe tiče, to je sad dosta
dosta kompleksno, zato što prije 5 godina šira javnost nije ni znala što je trap. Nije se baš pisalo o tome. Sada kako su se nekoliko tih izvođača zapravo etabliralo i stvarno došlo u vrh, ajmo reći, popularne glazbe u Hrvatskoj, ali i u regiji, i tada sad već se to malo prihvaća kao nešto svakodnevno, kao nešto stvarno popularno i prisutno. Mislite li da su zapravo trap izvođači stigmatizirani na neki način od javnosti? Pa ja ne bih rekla da su stigmatizirani od javnosti, pa nemaju zašto i biti. Njihova tematika je malo ponekad provokativna, ali mislim umjetnost sama po sebi mora biti provokativna da pobudi nekakvu bilo kakvu reakciju. To su sve izvođači koji normalno rade, funkcioniraju, dapače jako uspješno. U zadnjih nekoliko godina stvaraju impresivne karijere i ništa ih na njihovom putu ne koči. Evo, to je to. Hvala vam puno na intervju. Hvala tebi. Pin-up je razigran modni stil koji je nastao 1940-ih, ali gotovo stoljeće nakon nadahnjuje žene i muškarce diljem svijeta. Frizura u ovom stilu ima mnogo, no za svaku od njih potrebno se naoružati ukosnicama, lakom za kosu, češljem za tapiranje, a na odmet neće biti ni pokoja marama ili mašna. Frizure 40-ih i 50-ih godina podrazumijevaju eleganciju, glamur i ženstvenost, a najčešće se radi o uvojcima starog Hollywooda, takozvanim Victory uvojcima, jako kratkim šiškama u stilu Betty Page i uvojcima začešljanim na stranu. Šminka je, kao i frizura, bitna odrednica ovoga stila. Za razliku od tankih obrva 1920-ih i 30-ih, sada su se naglašavale prirodne obrve, pa su samim time bile deblje, a oči su se naglašavale debelim tušem za oči kako bi izgledale krupnije. Trepavice se počinju naglašavati maskarom, a u nekim slučajevima i umjetnim trepavicama. Unutar ratnoj ekonomiji, žene onog vremena su poticali da i dalje kupuju ruževe za usne i da na frontu šalju pisma obložena poljupcima od ruža kako bi podizale moral vojnika. Stoga je i dalje neizostavan dio ovog stila crveni ruž. A sada mi preostaje pronaći odjeću. Spektakularne ljepotice koje su krasile pin-up plakate obožavali su muškarci, ali i žene. Pin-up dive nadahnule su žene onoga vremena da, bez obzira na konfekcijski broj koji nose, naglasi svoju žensku figuru. Upravo ta naglašena ženstvenost jedna je od glavnih značajki ovoga stila. Žene su tih godina izašle iz radne i skromne odjeće koju su nosile desetljeće prije i napokon su dobile priliku da budu elegantne i ženstvene. Glavne karakteristike tog novog stila su figura pješčanog sata koja je isticala ženske obline, naglašen struk, voluminozne suknje te neistaknuta ramena. Nosile su se uske traperice te kratke hlače visokog struka, pencil suknje i haljine smjelih boja i printeva. Od kada je nastao, pin-up je imao protivnike koji su smatrali da takav stil narušava društveni moral i svodi žene samo na objekte za zadovoljavanje muške požude. Unatoč tome, ili ipak u inat, pin-up se razvio u subkulturu koja promiče pozitivnu sliku o tijelu i ljubav prema ljudskoj seksualnosti. Stoga nije čudno što ga žene diljem svijeta iz godine u godinu ponovno otkrivaju, ali i primjenjuju. Posjetitelji koncerata alternativnih bendova oblače se sasvim drugačije od drugih. Mija, kako se ti urediš za koncert? Pa ništa drugačije, samo možda oboje Marte. Posjetili smo Močvaru, mjesto za alternativce. Nalazimo se ispred zagrebačkog kluba Močvara, gdje se trenutno održava dvodnevni Valhalla festival, poslastica za sve ljubitelje alternativne glazbe. Sada smo upravo stigli, evo, naručili smo si klopu, malo jedemo, cuga, ovo, ono. Biće jako dobro večeras, imam velika očekivanja. Alternativna glazba predstavlja urbanu glazbu koja se rijetko promovira u medijima, a danas se uglavnom radi o spoju različitih žanrova.
Zagrebački klub Močvara jedno je od najpoznatijih mjesta na kojima se alternativna glazba može čuti uživo. Mlade posjetitelje ovog festivala pitali smo što inače najviše slušaju. Da, rock, punk, a najviše mamu i tatu. Slušam metal i alternativno to definitivno, makar sam više na stranoj strani. Nisam toliko niti za domaće i to, niti za neke neprepoznate bendove, što onak malo pozerski možda da znam, ali da, ono, većinom je moj tip glazbe i definitivno volim ići na ovakve koncerte i to da ih upoznam. To mi je definitivno puno ugodnije nego i samo random li inače na YouTube. To baš volim taj doživljaj. Hey metal, hard rock, općenito ja sam prvo krenio od Iron Maidena, znači od hey metala. Moj tata mi je zapravo puštao takvu glazbu od još osnovne škole, pa sam kasnije eto i Kiss počeo slušati, evo, njihovu majicu imam, ovaj bio sam njihovom koncertu. Iako u Zagrebu postoji nekoliko klubova koji puštaju i podupiru alternativnu glazbu, mladi nisu u potpunosti zadovoljni ponudom. Mislim da bi to moglo puno bolje. Problem je to što mladi bendovi danas žele samo pjevati na engleskom, a kad bi pjevali svi na našem jeziku, mislim da bi ta scena jako buknula i ima jako puno talentiranih ljudi. Da, možemo, ako pružimo prilike, ako naravno diskografske kuće, na primjer, se odluče podržati bendove i općenito. Naravno, publika je tu uvijek, publika je ta koja podržava bendove i koja ih zapravo uzdiže da nešto napravi, da izgradimo tu neku scenu koja je kod nas ipak malo u sjeni. Dva dana Valhalla festivala u Močvari pokazala su da ni publike ni bendova ne manjka. Podsjetimo se još jednog događaja s početka svibnja na kojem je prisustvovalo mnogo alternativaca. Pjevali su, svirali bubnjeve, puštali zmajeve, a isto tako slavili pobjedu protiv fašizma. Tako su podsjetili da ta borba nikad ne prestaje. A to nikako nije moglo proći bez Mije i Marije. Drum and Bass često su gosti ljevičarskih prosvjeda i manifestacija. Zvukovima otpora doveli su nas i do Trnjanskih kresova, gdje su podigli atmosferu i ove godine tjerali fašizam iz grada. Mislimo da se to područje povijesti nastoji izbrisati nekako, a to je itekako pobjeda koja se treba slaviti. Trnjanskim kresovima obilježava se Dan oslobođenja Zagreba i pobjeda nad fašizmom, a ovo je bila 10. obljetnica novih kresova u organizaciji Mreže antifašistkinja Zagreba. A važno je i danas zato što fašizam, kao što vidimo, desnica je sve jača i jača, ekstremna desnica onda također. I ako se mi želimo boriti za naša prava i prava drugih ljudi i drugih skupina, moramo takve stvari pamtiti, slaviti i umrežiti se. To je uglavnom razlog. Pridružila im se inicijativa za slobodnu Palestinu, koja skreće pozornost na genocid i sustavno zatiranje ljudskih prava. Organizirali su dječju radionicu Zmajeve za Gazu, čime su polaznici iskazali solidarnost Palestini. Mi smo organizirali radionicu za djecu, jer smatramo da na taj način isto možemo doprijeti do puno većeg broja ljudi, djeci na lakši način objasniti što se u Gazi događa, a pri tome isto direktno i indirektno njihovim roditeljima. Bubnjevi, zborovi, radionice, štandovi i udruga. Sve je to bio dio programa Trnjanskih kresova. Zajedničko im je skretanje pozornosti na marginalizirane skupine našeg društva. Da bi događaj bio siguran za sve posjetitelje, ovdje su bili i redari, koji su situaciju držali na oku. Uglavnom dobijemo samo ove trakice da se razlikujemo od ostalih, šetamo okolo, gledamo je li sve u redu, ako je nešto sumnjivo ili kritično, onako granično ili nešto, onda prijavimo osobi koja to prijavi policiji koja je tu sa strane. Dobra atmosfera, žamor, glazba odjekuju Savskim nasipom i mnoštvo mladih. Neki su ovdje i stalni gosti.
Od srednje škole dolazim na kresove i drago mi je da je svake godine više manje ista brojka ljudi, više manje, i mislim da bi trebalo biti. Ova brojka je odlična jer mislim da predstavlja Zagreb upravo u tome šta zastupam. Za prvim znacima sumraka pale se kresovi, podsjetnik na važan dio naše povijesti. 8. svibnja 1945. godine, dan kada su partizani oslobodili Zagreb. Podsjetnik da je i danas, 79 godina kasnije, otpor bilo kakvim pojavama fašizma itekako potreban. Bilo je ovo jedna vožnja kroz zanimljive hobije, glazbeni modni izričaj i aktivizam. Pokazali smo da se može biti totalno drukčiji od drugih i da na margini i dalje ima života. Bok!